Dobar vam dan u vijestima Slavonsko-brodske televizije. Danas se obilježava Dan grada Slavonskog Broda, blagdan svetog Ivana Nepomuka, zaštitnika grada. Obilježavanje je započelo jučer svečanom svetom misom u župi svetog Leopolda Mandića, a nastavljeno danas polaganjem vijenaca poginulim hrvatskim braniteljima i civilima u Domovinskom ratu. Središnje događanje bila je svečana sjednica gradskog vijeća u dvorani glazbene škole, na kojoj je poseban gost bio i predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović. Dodijeljene su i tradicionalna priznanja zaslužnim rođanima. Želim vam kao gradonačelnik ovog grada još jednom čestitati Dan grada Slavonskog Broda i blagdan njegovog zaštitnika svetog Ivana Nepomuka. I kao gradonačelnik moram se zahvaliti svojim suradnicima, svim pročelnicima, djelatnicima gradske uprave na dobrom radu i dobroj suradnji, a posebno se moram zahvaliti gradskim vijećnicima jer smo dosta toga napravili kroz ove godine i mislim da je dobra suradnja. Evo još jedan put, hvala vam svima. Zbog obilnih kiša posljednjih dana vodostaj Save u stalnom je porastu. Svakoga sata rasti do 6 cm. Tijekom nedjelje je proglašeno pripremno stanje obrane od poplava. Obilne oborene proglasničari najavljuju iduća dva tjedna, pa se očekuje proglašenje redovnih mjera u idućim danima. Osim rijeke Save, značajna količina oborina uzrokovala je rast i vodostaja ostalih rijeka. S obzirom na prognozu vremena u idućem razdoblju, stručnjaci ističu, vodostaji će i dalje rasti. Najveći vodeni val očekuje se 20. svibnja. Prognoza oborina nije dobra, odnosno predviđaju se još dodatne količine oborina, čak i do nekakvih stotinjak litara po četvornom metru na uzvodnim dijelovima sliva, što će naravno rezultirati daljnjim porastom rijeke Save i, evo kažem, uvođenjem tih redovnih mjera, pa čak i na granici izvanrednih mjera obrane od poplava. Naravno, količina oborine koja padne na našem branjenom području će rezultirati i nekakvim povećanjem vodostaja na ovim našim vodotocima u zaobalju, ali evo, mi smo spremni, situaciju kontroliramo, držimo pod kontrolom, redovno obilazimo sve naše vodne građevine, sve dionice obrane od poplava, tako da evo, ne bi trebalo biti nekakvih problema velikih. Protekli vikend grad Slavonski Brod, zahvaljujući dvodnevnom programu 18. mega bajker susreta, postao je destinacija mnogih zaljubljenicima u motore. Pritom iz policije napominju nije bilo većih izgreda i posebnosti. U policijskoj upravi Brodsko-posavskoj prošli je tjedan kontrolirano 123 vozila i utvrđeno je 105 prometnih prekršaja. Tijekom vikenda smo evidentirali 11 kaznenih djela, u području prometa dogodilo se 17 prometnih nesreća, 7 s ozlijeđenim osobama i 10 s materijalnom štetom. U ovim prometnim nesrećama dvije osobe su teško ozlijeđene, a 8 lakše. Također smo evidentirali i 7 slučajeva narušavanja javnog reda i mira. Moto susreti su prošli bez ikakvih posebnosti, odnosno bez većih izgreda, izuzev jednog izoliranog slučaja narušavanja javnog reda i mira, kojom prilikom su policijski službenici protiv dvije osobe podnijeli odgovarajuće optužne prijedloge. Derbi utakmica 24. kola kvalitetne lige Slavonije i Baranje između vodećih starih pionira Marsonije i drugoplasiranog Osijeka završila je bez golova 0-0. Tako je razlika na prvenstvenoj ljestvici između Brođana i Osječana ostala 6 bodova, dok su do kraja ostala 2 kola. Stari pioniri iz gradskog vrta imaju utakmicu manje, tako da oni moraju odigrati 3 susreta, dok u ovoj ligi igraju s igračima koji su godinu mlađi, odnosno svi su 2009. godište. Za derbi protiv Marsonije za starije pionire Osijeka nastupili su Miličić i Sabu, koji inače igraju u prvoj HNL mladeži, te su članovi reprezentacije Hrvatske. S druge strane, Armin Mašić, koji vodi starije pionire Marsonije, nije imao 5 igrača, od kojih su trojica iz prve postave, i to stoper Niko Bosanac, pa vezni Andrej Bošnjak, te krilni napadač Toni Riđan. Još se u 19. minuti ozlijedio najbolji strelac Brođana Patrik Klarić, tako da je bod koji su bijelocrni izborili protiv Vršnjaka iz Osijeka iznimno velik i vrijedan. Osijek igra ovu ligu našu sa tim ulaznim 2009. s tim da imaju trojicu koji igraju u HNL, koji su završili na kraju drugi u Hrvatskoj. Jel? I mislim da je ovo ogroman uspjeh. Kako smo mi smo prvi put izašli u ovom sastavu danas i neki su dečki prvi put, neki drugi put nastupali, Lucić Aračić drugi puta su igrali utakmice u ovoj ligi, a mali Elkaz je prvi put i za debi je odigrao odlično. Jel?
Do kraja dana očekuje nas promjenjivo mjestimice i pretežno oblačno vrijeme s kišom, lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Puhat će umjeren mjestimice i jak sjeveroistočni i istočni vjetar. Najviša dnevna temperatura između 18 i 22 Celzijeva stupnja. Toliko u današnjem pregledu vijesti. Hvala vam na pozornosti. Ostanite i dalje uz program Slavonsko-brodske televizije. Doviđenja.